Ćao svima! Deda Mraz je dekica koji dobroj deci donosi poklone za Božić. A mi vam danas u duhu predstojećih praznika na Let's Do It kanalu predstavljamo 5 Deda Mrazova uhvaćenih kamerom u stvarnom životu. Tako da udobno se smjestite, ostavite like kako biste dobili najbolji poklon za Božić i Novu godinu i subujte se na kanal pošto čak 77% vas nije subovano, a gleda klipove svakog dana. I kada smo sve to kazali, možemo početi. Ovaj video je snimljen u avionu za vreme Božića i na njemu jednom čovjeku je privukla pažnju čudna svjetlucava stvar na nebu. I kada je izvadio telefon da to snimi, ispostavilo se da je u pitanju Deda Mraz sa sankama. There it is again. Is it not something to be concerned about? I can see it too. Ma'am, I would appreciate if you would go ask the pilot if that's something to be concerned about. At least let him know. Not crazy, it's right there. I'm concerned about it. Sir, I'm going to ask you again to turn on. Don't tell me to calm down. There's a plane. It is. Oh my God! Sljedeći video je snimljen za vrijeme light showa u Njujorku u oči Božića i na njemu vidimo Deda Mraza kako proleće sa sankama. A ovaj događaj je čak snimljen i iz više uglova. Dok je jedna majka iz Teksasa čekala da padne noć kako bi gledala zvezde sa svojom decom, primetili su Deda Mraza na nebu. Ali nažalost, baterija telefona koji je snimao sve ovo je nestala, pa video nije baš dugačak. Ovaj video je nastao za vrijeme božićnjeg jutra u Dubaju i snimio ga je jedan radnik koji je u tom momentu bio na Burj Khalifi. Na ovom predivnom snimku, Deda Mraz je posjetio bolnicu kako bi donao poklone svoj bolesnoj deci i tako im bar malo ulepšao Božić. Na posljednjem snimku vidimo Deda Mraza koji je ušao kroz dimljak kako bi ostavio poklone pod jelku, a u jednom dijelu snimka je čak i Rudolf ušao u kuću.
I to bi bilo to od ovog klipa, ekipo. Kao što ste vidjeli, imali smo malu bonus stavku u klipu u duhu praznika i dobrog raspoloženja. Tako da ostavite like i sub ako već niste i dobit ćete najbolji poklon na svijetu. Eto, opet da kažem. I hvala vam na pažnji, najjači ste. I nadam se da više neću morat nikad da izgovorim ovo ime Rudolf. Ne može, ne ide pa ne ide. Uglavnom, hvala na pažnji i vidimo se u sljedećem klipu.